Nakon Zagreba, Rijeke i Splita već 4. godinu zaredom ronilačka turistička sezona započinje ronilačkim kongresom. Ove godine u akvatoriju Šibenika. Akvatorij Šibenika, otok Krapanje i Spožvari koljevka su hrvatskog ronjenja i to je bio jedan od razloga iz kojeg smo se odlučili upravo za Šibensko-kninsku županiju. Cilj ovog kongresa je razmjena znanja i iskustva sa kolegama u struci i tijekom naredna 2 dana imat ćemo priliku čuti brojna predavanja vrhunskih stručnjaka iz područja ekologije, sigurnosti u ronjenju, medicinskih aspekata ronjenja te razvoja ronilačkog turizma. A osim toga razgovarat ćemo i o važnosti edukacije novih generacija ronioca kao i o ulozi samog ronjenja u zaštiti i očuvanju morskog okoliša. Upravo je ronjenje aktivnost koja uvelike produljuje turističku sezonu. Ronioci su izuzetno dobri gosti i znamo da su dobri potrošači, prije svega izvanpansionski potrošači, što naravno produžuje i trebalo bi produžiti još sezonu. Ronjenje je perspektiva, destinacije su prekrasne. Postoje potopljeni brodovi, oko Visa su čak potopljeni avioni. To su sve destinacije koje privlače turiste iz cijele Europe, cijelog svijeta. Privukle su i Lorence iz Italije, voditelja tima koji brine o podmorju Venecije. Ovdje smo predstavili zaštitnu ronilačku opremu za specijalna ronjenja u onečišćenim vodama, kojom se koriste spasilačke službe u ekstremnim uvjetima. Suorganizator kongresa bio je ne hrvatski, nego Slovenski ronilački savez, čiji su članovi vjerni gosti našeg podmorja. Surađujemo na mnogim područjima. Jedno od njih, veoma važno, je ekologija u sklopu akcije u Savudriji, čišćenje bez granica, u kojoj hrvatski i slovenski ronioci zajedno čiste podmorje. Danas ronioce svi doživljavaju kao ljude koji brinu o ekologiji, dok su nas prije 20 godina doživljavali kao nekakve krivolovce i kradljivce. Mislim da smo po tom pitanju najbolji čak i u svijetu. Nisam vidio ni jednu zemlju do sad koja ima toliko akcija čišćenja, toliko temeljit pristup, čak i u suradnji sa znanstvenicima. Sve više mladih je u tome i ljudi shvaćaju da je to jako, jako bitno. Predstavljen je i važan segment sportsko ronjenje i svjetski rekordi u kojima Hrvatska dominira svjetskom scenom već 15 godina. To je bilo ronjenje dah u dinamici ispod leda, 140 metara, to znači da je voda poprilično hladna, to je bilo 3 stupnjeva. I još jedna stvar koja je bila poprilično zahtjevna za napraviti takav rekord je to što je bilo na 1600 metara nadmorske visine. To znači da kisik je rijeđi na toj visini. Hrvatska ronilačka reprezentacija kao najuspješnija već godinama surađuje s Nacionalnom svemirskom agencijom. Zahvaljujući tom transferu znanja u nekakvu trenažnu praksu, naša ronilačka reprezentacija je vrlo brzo došla u svjetski vrh i tamo je ostala upravo zbog takvih potpore logističke sa znanstvenim istraživanjima i naravno zbog njihove posvećenosti treningu. Na kongresu je sudjelovalo više od 180 sudionika iz različitih dijelova Republike Hrvatske i ostalih zemalja regije. Imamo veliki broj ronioca, vatrogasaca iz raznih javnih vatrogasnih postrojbi Republike Hrvatske, jer i sam ovaj kongres provodi se pod pokroviteljstvom Hrvatske vatrogasne zajednice, dok je partner 4. Hrvatskog ronilačkog kongresa Ravnateljstva civilne zaštite, tako da je i ovdje više od 50 pripadnika ronilačke skupine Državne intervencijske postrojbe civilne zaštite Republike Hrvatske. Ronjenje u vatrogastvu je zapravo jedan izazov, potreba ali nova sposobnost, dakle u vatrogastvu kojim spašavamo živote i na moru i na vodi, jezerima, rijekama. Sustav vatrogastva samo u prošloj godini imao 124 intervencije na rijekama, morima, jezerima, da u zadnjih 4-5 godina 624 intervencije, dakle vidi se da je jedan novi izazov i potreba. Nakon 2 dana govorancije, sudionici kongresa s riječi su prešli na djela sa pričanja na ronjenje. Ekološka akcija na vratima Šibenskog kanala. Svaka državna intervencijska postrojba civilne zaštite, Zagreb, Rijeka, Split i Osijek sudjeluju u ovoj ekološkoj akciji sa svojim roniocima i zajedno će sa drugim roniocima javnih vatrogasnih postrojbi, slovenskim roniocima, vatrogascima čistiti podmorje na ovom području ispred Instituta za vode. Poslije kongresa, kako ste rekli, vraćamo se sa riječi na djela.
Sama ideja je i da se napravi jedno dobro djelo, bar jedan mali dio da se prođe, očisti, a veseli me situacija i informacija, sve manje i manje smeća. I sa svakom novom eko-akcijom svijest naših građana je sve viša i viša o potrebi zaštite mora. Naime, Jadransko more kao zatvoreno i malo more i plitko more je izuzetno osjetljivo na onečišćenja. Smo vatrogasci iz Sevnice, došli smo na iskustva na kongres i ovdje na eko-akciju. Mi smo vrlo zadovoljni da surađujemo skupaj i pravimo zajedničke vježbe i to svako iskustvo je nešto novo i svako se neko nauči na svojem području. Zato su ovakva ronilačka okupljanja i akcije itekako potrebni za čistu budućnost našega mora.